Sin Ante nam govori da je Katino rođenje u knjige upisano na današnji dan prije 100 godina, ali da se zapravo rodila na blagdan Svetoga Ilije. Bilo kako bilo, jedna proslava je organizirana jučer u obiteljskom ozračju, a druga danas u Domu Sveta obitelj, čija je Kata članica već godinu i pol. Bila je danas radosna i odgovorila nam je na pitanje što je sve doživjela svih ovih godina. Svašta, a sad nje najljepše, ali Bog dragi dao. Svjesna je gospođa Kata svojih godina kroz koje je prolazila zahvaljujući prioritetima. Najprve mi je Bog u životu, pa crkva, pa moja djeca sva. Neću i rastavljati. Moj Ante najviše prihvatio. Ante i moja Jelena, a Antina gospođa. Ni sin Ante ne krije sreću zbog rođendana svoje majke. To je jedan događaj koji se nikada u našoj obitelji nije dogodio. Naš starci su živjeli možda do 65 godina, a ovo je sada stvarno. Mislim, jedna mater isto živjela 95 godina. Ona nikad nije bila bolesna. Recimo, mislim da je prije 200 godina živjela, da bi ona isto doživjela možda 95 godina. Nikad nije išla kod doktora, nikad nije operisana, ništa. Jedino oči malo bile, to je drugo, nije nikad ništa. Od ravnatelja Caritasa Mostar don Željka Majića, Kata je na dar dobila krunicu. Sigurno je za svaki uzraz, za svaku vjeničku dušu jedna od najljepših darova koju može primiti i ono što uvijek uza se treba i može imati. A posebno to je kod starijih osoba. Starije osobe imaju jedan osjećaj da evo više ne mogu ništa doprinijeti, da su teret i tako dalje. Dajući krunicu, evo, želim ih ohrabriti i reći ono što je rekao Blažena Josipinac. Kada ti sve oduzmu, ostane ti dvije ruke, ti sklopi i moli, i ona se najjači i najveći. Unatoč visokim godinama, gospođa Kata je sposobna za sudjelovanje u redovitim radionicama u Domu Sveta obitelj. Svakako da je jedna od aktivniji i sretna je ovaj kad dođe ovdje na zajednička druženja, pogotovo kad se nešto događa, kad su Božić i Uskrs, kad je, ne znam, korizma, kad su neke radionice, svakako da sudjeluje. I uvijek ima nešto pametno reći. Uvijek, svaka joj je na mjestu. Ispričala nam je Kata i da je bila vrijedna radnica u Mostarskoj predionici u Vrapčićima. Njezin život bi se, kratko i jasno, mogao usporediti s onim benediktinskim geslom Ora et labora, moli i radi. Kati, kojoj želimo sretan rođendan, zahvaljujemo i na ovim receptima za dug i sretan život.